Sada pred korizmu, kako je običaj da svećenici posjećuju bolesnike, onda tako i svećenici koji su ovdje posjećivali su bolesnike. U jednom slučaju, evo, došao sam kod jedne bake, to nije usamljen takav slučaj, ima ih još, došao sam kod jedne bake. Ona je 4 godine u krevetu. Dakle, nije da nije izašla, ne znam, malo izvan kloštra, malo do Zagreba, nego nije da samo da nije izašla iz svoje kuće ili iz svoje sobe, nego ona nije iz kreveta izašla 4 godine, jel možete to zamisliti? Ali nije ona usamljen slučaj, ima takvih još. Kada evo, mi idemo, posjećujemo bolesnike, onda vidimo tako neke stvari koje nisu baš nadahnjuće, barem ne za nekako da se mi dobro osjećamo. Ima oni koji su u krevetu i po 10, i po 15, i 20 godina. Sjećam se kad sam još bio u Zagrebu, onda sam znao dolaziti kod jedne gospođe. Ona je imala svoju kćer koja je doživjela prometnu nesreću i ostala je u vegetativnom stanju. Dakle, nije, navodno, nije ništa raspoznavala oko sebe, je li razumjela, evo to ne znamo, ali nije reagirala na ništa. I zamislite koliko je muka i patnja te mame koja ima takvu kćer. Ali evo, ona se brinula za svoju kćer i voljela ju je i još uvijek je tako, još uvijek je njezina kćer živa. Zamislite kako je to. Bilo bi najbolje kada bi, u ovom slučaju, ajde ja ili bilo koji svećenik, kada bi mi došli do takvih slučajeva u kojem ljudi pate, u kojem su ljudi bolesni, položimo ruke i da bi ti ljudi ozdravljali. Ali to se ne događa. Znate i sami da je to vrlo rijetko. Ali potpuno u jednoj suprotnosti, ovo što je Luka pisao ovdje, da su Petar i apostoli bili u Jeruzalemu i u tom Salomonovom trijemu, jedan dugački trijem sa stupovima, skupljali su se bolesnici. I Petar i apostoli su došli i ozdravljali su bolesnike. Došli su i oni koji su imali i zle duhove u sebi. Došli su i ti. I apostoli su izganjali zle duhove. I šta mislite, koliko je njih ozdravilo u tom trenutku od svojih bolesti? Ako ste slušali ovaj detalj iz dijela apostolskih, onda ćete znati koliko je ozdravilo. Znati koji postotak? 100%. Svi su ozdravljali. Kada su apostoli tamo polagali ruke, kada su se molili, kada su ozdravili, ljudi su odlazili zdravi od svojih bolesti. No zašto to danas nije tako? Zašto to ja ne mogu? Zašto to možda ni vi ne možete? Zbog toga nema vjere. O tome je stvar. Petar i apostoli su znali da je dovoljno imati vjeru kao zrno gorušice, sitno, onako malo, najmanje od svega sjemenja. Da je dovoljno imati takvu vjeru i onda da će to biti dovoljno da se događaju čudesa. A danas su čudesa rijetka. U Isusovo vrijeme to je bila redovita pojava tamo gdje je prošao Isus da su se događala čudesa. Danas, ne, evo u 9. mjesecu će biti majka Tereza, biti će proglašena svetom i zahvaljujući jednom čudu koje se dogodilo. Treba biti neka čuda koja se ne objašnjiva. Dva čuda treba da bi se svaki svetac proglasio svetim. Kada je Ivan Pavao II. Proglašavan svetim, onda je isto bilo potrebno dva čuda. Pa neki je čovjek ozdravio od ove bolesti neobjašnjivo, pa je ozdravio od raka, pa je to neobjašnjivo. Ili ako je neka osoba opsjednuta, ima demona u sebi, onda u tom slučaju i to je moguće izagnati ako imaš vjere. I oni su to činili. Ali šta današnji čovjek radi kada se susreće sa takvim stvarima koje su čudesne? Mahne rukom. Ma ne, pa nije to tako. To je sigurno moguće znanstveno objasniti, ali mi ne znamo kako je to moguće. Ili, pa to se nekom učinilo. To je neko tako interpretirao, to je pretpostavio tako. Nije to se stvarno tako dogodilo. I naravno, u takvom svijetu gdje mi mahnemo rukom na čuda koje se događaju oko nas, čuda se ni neće događati oko nas. I onda se ne trebamo čuditi kada budemo suočeni sa manjkom vjere u današnjem svijetu. Nema čuda u današnjem svijetu, a to znači da nema ni vjere. I onda još nema i drugih stvari koje ću dotaknuti malo kasnije. Nevjerni Toma, koji je u početku bio nevjeran, ali kasnije bio itekako vjeran, nije bio u trenutku kada je Isus došao u nedjelju na sam dan uskrsnuća, taj dan kad je uskrsnuo, došao do svojih učenika
i rekao im je mir vama. Toma nije bio tamo. I nakon što je Isus rekao mir vama, znate kako su reagirali učenici njegovi? Kaže da su se obradovali. I to ide jedno s drugim. Obradovali su se i povjerovali. A to ide jedno s drugim, s trećim. Vjera, mir i radost ide jedno s drugim, s trećim. Ako imate vjere u sebi, imat ćete i mira. Ako imate vjere i mira, imat ćete i radosti. Ako imate radosti i mira, imat ćete i vjere i tako ta jedna križaljka. Sve je to jako povezano. I oni su povjerovali da je to Isus, taj koji će doći. Ivan je povjerovao prije, ali ovi učenici drugi su povjerovali u tom trenutku. Zato s ovog mjesta ja vas senzibiliziram, potičem da razmislite, imate li vi mira u sebi ili ste nemirni? Jel imate i radosti u sebi ili nemate? Ili što je najvjerojatnije, ponekad imate radosti, ponekad nemate, ponekad ste mirni, ponekad niste mirni, kako ovaj svijet ide. Ali to nije cilj. To nije ono, i onda ponekad imate vjere, ponekad nemate vjere. Ali kažem, to nije cilj. Mi si trebamo imati pred sobom cilj koji kaže, Bog kaže, vjeruj mene potpuno i bit ćeš miran i bit ćeš radostan. Potpuno ćeš biti miran i potpuno ćeš biti radostan. A to je ono što ovom svijetu najviše fali. Vjere, mira i radosti. Ako pogledate koje se stvari događaju oko nas u svijetu, onda ćete vidjeti itekako da fali toga. Znate, ljudi su takva bića da su zbog nekakvih svojih ideja koje imaju svjetonazora, oni su odlučni sakriti svoju nutrinu i onda nose razne maske. I onda kada misliš da je čovjek sretan i da je miran u sebi, zapravo nije. To je samo maska bila. Što smo stariji, to imamo bolje maske, pa ljudi to ne mogu prozreti. Ali činjenica je da ima toliko danas ljudi koji nose maske oko sebe, a toliko malo ima onih ljudi koji su iskreno sretni i iskreno imaju mira u životu. A zašto je to tako? Zato jer nemaju vjere. Tako i Toma isto. Došao i nije imao vjere. I apostoli su mu oduševljeno pričali. A šta je on, kakav je on unutarnji stav izrazio? Skepticizam. Sumnjičav je bio. Rekao je, ne, dok ne stavim svoju ruku u mjesto njegovih rana, neću vjerovati. Taj čovjek očigledno nije imao mira i sreće u sebi, radosti. Zbog toga li se postavio tako? Frontalno, direktno, energično, tu nema radosti. U takvom jednom postavljanju. Jednostavno nema. I on nije bio radostan čovjek. Ali sve se promijenilo tjedan dana kasnije. Kada Isus ponovno došao i stao među svoje učenike, rekao mir vama. I u tom trenutku je Sveti Toma izrekao jednu rečenicu koja naoko nema neku težinu, ali je njega potaknula da poslije te rečenice promijeni svoj život za 180 stupnjeva. Rekao je, Gospodin moj i Bog moj. I time je priznao da je ovaj čovjek koji stoji ispred njega, njegov Gospodin i njegov Bog. A Gospodin je jedna riječ koja se obično upotrebljava isto za Boga kroz cijelu Bibliju. I što je napravio taj nevjerni Toma nakon tog trenutka? Da li je izašao van i propovjedao evanđelje i navještao i ozdravljao, izganjao zloduhe? Itekako je. Ali on je poseban po tome što on nije to činio, ta čudesa nije činio tu u Jeruzalemu, pa Grčka, pa Italija, pa Sjeverna Afrika, kao što je bilo. Nego je on otišao skroz do Indije. I tamo je navijestio evanđelje, i tamo je umro mučeničkom smrću nakon svih tih čudesa koje je činio. Nevjerni Toma je to učinio. To i takako nama može biti poticaj da i mi razmislimo gdje se naša vjera nalazi u ovom trenutku. Mi smo svi došli ovdje na misu. Zato jer vjerujemo, ali svi ćete se složiti da iako vjerujemo, ne vjerujemo kao ovi ovdje, kao apostoli. A to je dobar znak da treba poraditi na našoj vjeri. Mi svi ne vjerujemo u Boga kao apostoli, čiji smo primjer sada svjedočili, ali imamo nešto vjere u Boga. Međutim, tamo gdje nema vjere u Boga, onda postoji vjera u sve ostalo. Ako ne vjeruješ u Boga, dakle nema nevjernika u svijetu, svi su vjernici, ali ako ne vjeruješ u Boga, počneš vjerovati u sve ostalo i onda iznutra bivaš rastepen, raspršen. Srce ti iznutra raspršeno. I onda
ako vjeruješ u sve drugo, onda sve drugome jasno poklanjaš povjerenje. I onda je to problem. Ako poklanjaš povjerenje litri rakije, onda je to problem. Jer će te taj alkohol unesrećiti prije ili poslije. Ako poklanjaš povjerenje cigaretama da će ti ta cigareta donijeti sreću, onda se varaš. Jer neće to učiniti. Nego prije ili kasnije će i to doći na naplatu. Ako svoje povjerenje poklanjaš u možda neke druge stvari, u svoj posao, gdje gradiš karijeru, i onda će ti to biti nešto u šta ćeš ti, na što ćeš se osloniti i na čemu će tvoja sreća počivati prije ili kasnije, koliko god ti ima uspjeha u životu, ako taj uspjeh nije utemeljen na Bogu, ako si ti dao povjerenje tom poslu, a bez Boga, prije ili kasnije će i to doći na naplatu. Sve što se čini bez Božjeg blagoslova dođe na naplatu, sve. I ne možemo tražiti sreću, odnosno radost i mir u stvarima koje nemaju veze sa Bogom. Znate, ako vjerujete u Boga, onda vam ništa drugo ne treba. Sve će vam se dati onda na kraju, kada bude bilo potrebno. Sve će doći jedno za drugim, za trećim i sve će se naslagati. Ali ako ne vjerujete u Boga, možete vi slagati te stvari, i alkohol, i cigarete, i izlaske, i posao, jedno na drugom, kao imate povjerenja u sve, sve i onda ćete se rastepsti i na kraju ste nigdje. I zato je danas čovjek pun stresa koji ga prožima iznutra i daje mnogo posla psihijatrima i psiholozima. Zato njihova profesija cvjeta. Nikad nije bilo toliko psihijatra i psihologa kao danas. Ne kažem da tih stvari ne treba, ali možda ih ipak ima previše danas. Ali na neki način ima ih i premalo, jer koliko je ljudska potreba danas za tim znanostima, da mu neko pomogne čovjeku koji je rastepen iznutra, onda se oslanja na te ljudske znanosti. I to je promašaj. Neću reći potpuni promašaj, ali jedan od boljih promašaja, pod navodnicima boljih. Ali kad bi se ljudi okrenuli i svoje povjerenje maknuli od tih stvari, svih drugih, i ako bi svoje povjerenje poklonili Bogu potpuno, onda bi to bilo nešto potpuno drugačije. Skroz drugačije, kao što je to bilo kod ovih apostola i kao što je to bilo kod svetoga Tome. Ali zašto to čovjek ne radi? Zašto čovjek se ne probudi jedno jutro i kaže, o dobro, evo 8:15, cik zore, sada ću se ustati, imat ću vjeru u Boga 100%. Zašto je to nemoguće? Nije nemoguće, ali je teško. Teško je to. Teško je imati vjeru u Boga. Zato je Bog takav kakav je? Da je Bog nekakav drugačiji, onda bi bilo puno lakše imati vjeru u njega. Ali Bog je takav kakav je naš i zahtjevan i ono što sam rekao nedavno. I ne traži on puno od nas, nego traži sve od nas. I kako ću ja onda? Pa ne da mi se dati sve. Zašto bi se ja morao osloboditi nekih mojih navika koje možda nisu dobre, ali nekako me čine da sam zadovoljan. Zašto bi se toga morao odreći? Pa šta ako popijem 2-3 čašice rakije na dan ili možda pola litra vina? Pa nema veze, pa šta to nikom ne škodi, malo mi se vrti u glavi, ali ništa zato. To si je malo prilegnem i onda bude dobro. Ali Isus traži i da to makneš iz života. I cigarete, pa zašto ne bi zapalio jednu cigaretu ili dvije ili tri tako? Pa nema veze, pa šta, nikom to ne škodi, ja ću izaći van, zapalit ću i tako. To će mi dati određeno zadovoljstvo i ugodu i nikom neću škoditi. Ne, Isus traži i to isto. To škodi tvome zdravlju, znaš i sam. I te stvari kada se naslažu. Evo, naš Bog je zahtjevan i vjerovati u zahtjevnog Boga je teško. Nekada i nemoguće, pogotovo ako se ne želimo odreći nekakvih naših loših navika. Nemoguće je vjerovati u takvoga Boga. I ako je nemoguće vjerovati u takvoga Boga, onda naša vjera nije potpuna i onda nam je srce opet rastepeno iznutra. I opet se vraćamo onda na početak. I naravno da onda, ako nam je srce rastepeno, da nećemo moći napraviti nikakva čuda. Bit će dobro i da preživimo od našeg rođenja do naše smrti u poznim godinama, ako budemo imali sreće. Ako nas taj stres ne izjede iznutra. To su takve stvari. Zato trebamo, poučeni primjerom svetoga Tome, koji se okrenuo i promijenio svoj život za 180 stupnjeva, i mi također napraviti istu stvar, promijeniti svoj život za 180 stupnjeva. Možda je naš život promijenjen za 40 stupnjeva, za 100 stupnjeva, za 150 stupnjeva, ali da bi bio promijenjen za 180 stupnjeva, onda moramo predati sve Bogu. A predaješ sve onome kome vjeruješ. Znate kakva su djeca? Kada imaju mamu i tatu, oni im potpuno vjeruju.
Ima jedna fina priča koja, dobro, možda i nije fina i nije ni duhovita, ali je poučna. Išli su tata i sin, negdje su išli, i došli su do nekog zidića koji je bio visok 2 metra i dole je bila cesta. I taj sinčić ode, zapravo bilo je 3 metra ili 4 metra. I sinčić ode na taj zidić i on hoda po tome, a bila je gusta magla. I sad pita sin tatu, tata, gdje si? On kaže, evo tu sam ispod tebe. Kaže, a kako ću ja dole? Ajde, samo skoči. Pa neću, tata, ja se bojim. Pa ja te ne vidim, magla je. Nema veze, samo skoči. Vjeruj mi. Kaže, dobro, tata, jel ti mogu vjerovati? Možeš, 100%. Evo, skoči. I ovaj se izmakne, tata. I ovaj sinčić padne na pod. Ovo, kažem, nije ni duhovita priča, nije ni lijepa priča, ali je poučna. Gdje ti ne možeš imati povjerenja u nikoga osim u Boga. Kada se tako nešto dogodi, i ono što sam rekao sad sa djecom, vidite kako djeca imaju povjerenja. Makar u ovom slučaju to se izjelovilo, ali djeca imaju uvijek takvo povjerenje u Boga. Takvu nekakvu vjeru i mi trebamo težiti imati u sebi. A da bi imali takvu vjeru u sebi, ne možemo se potruditi, nego moramo moliti za tu vjeru. Tu vjeru nam Bog mora dati. Ne možemo se mi potruditi imati vjeru. Tu vjeru Bog daje. A da bi došlo, da bi mi mogli imati tu vjeru u Boga, onda moramo činiti one stvari koje sam više puta govorio. Njegovati svetu pričest i druge sakramente, i molitveni život osobni, i čitanje svetoga pisma. To su stvari koje nas približavaju Bogu. I kada smo mi blizu Bogu, onda će nam oni darovati vjeru. Zato moramo težiti biti blizu Bogu. Kao što je to Toma težio ovdje, koji je htio biti toliko blizak Bogu da je htio staviti svoju ruku na mjesto njegovih rana. Tako i mi. Pa koliko god to možda nama bilo i teško, i koliko god da se mi osjećali ružno u tim trenucima, i nekada smo svi iznutra rastepeni od tog stresa, ali trebamo težiti imati vjeru. Evo, neka nam u tome pomogne i sveti Toma, koji je učinio tolika čudesa poslije, i ovi apostoli koji su učinili tolika čudesa u ovome što smo čuli. Evo, neka nam Bog pomogne u tome. Amen.